Savo Šikman iz Prijedora je ratni vojni invalid treće kategorije. Njegovo zdravstveno stanje zahtjeva redovno banjsko liječenje. Puno puta sam bio u banji i moram redovno obnavljati banjske tretmane radi održavanja tijela koliko toliko, mada to sve osjećam na sebi ide slabije i slabije. Zbog nedostatka sredstava mnogi nisu u mogućnosti da koriste usluge banjskog liječenja, zbog čega su ovakvi projekti resornog ministarstva od velikog značaja za sve kojima je ovaj vid liječenja neophodan. Za nas to znači mnogo. Ne da znači mnogo, nego znači mi bi trebali inače da idemo svake godine po dva puta u banju. Isto kao ja prvi, pa ostali svi, ima ih koji su potrebni da više vremena provedu u banjskom liječenju nego što se tiče kod kuće. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske svake godine obezbjeđuje banjsko liječenje za ratne vojne invalide i članove porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske. Ide 30 ljudi, od toga je 16 invalida, 14 porodica poginulih boraca. Na banjskom liječenju Prijedorčani ostaju 10 dana, a prijevoz do Banje Vrućice u Tesliću obezbijedila je lokalna uprava grada Prijedora.